Kazati ovo. Martina Štefančić, dijete od 4 godine koje je ubijeno 21.3.1992. godine u Borovu Selu. Dijete od 4 godine. Kad nije bilo ratnih operacija, Vukovar je već pao 4 mjeseca, dijete je ubijeno sa svojom bakom Bernardicom 21.3. na prvi dan proljeća 1992. godine u Borovu Selu. To dijete, Martina Štefančić, je ubijena i od Hrvatske države 1.2.2022. godine, gdje je Državno odvjetništvo u Osijeku odbacilo kaznenu prijavu protiv počinitelja. Nitko nije odgovarao za smrt malog djeteta od 4 godine. Žalosno je da je krajinska milicija napravila obdukcijski nalaz, uslikala je ovo što sam pokazao, Državno odvjetništvo je to odbacilo kao nevjerodostojno. A nije odbacilo krajinsku miliciju, čak šta više, neki su dobili i status Hrvatskog ratnog vojnog invalida i danas uživaju hrvatske mirovine. Njih je Plenkovićeva vlada i ministar Medved stavili na popis branitelja i oni uživaju privilegije. A nisu uzeli obdukcijski nalaz da osude zločince koji su ubili nevino dijete i njezinu baku 21.3.1992. godine. Evo, hvala vam lijepo.